Drage čitateljice i čitatelji portala Javno Ba, danas je Valentinovo dan zaljubljenih. Tim povodom donosimo vam najsvježije valentinovske vijesti, dakako crno-bijele vijesti, jer ako nam je sve ostalo šareno, a ništa nije ružičasto, bar nam vijesti mogu biti u crno-bijeloj tehnici, ono ko u doba Charlija Chaplina iz Chapline. Vijesti ćemo početi s rušenjem federalne vlade. Nakon svih silnih najava o rekonstrukciji, reorganizaciji i rekrutaciji, izgleda da je došao i taj dan. Dan kada je Nermin Nikšić neka podnio ostavku na mjesto premijera. A sve iz razloga kako bi opet bio imenovan za novog mandatara, odnosno premijera. Na prvu se ovako čini kako tu nema logike, međutim, učeni ljudi su odavno skužili da tamo gdje prestaje logika, počinje Bosna i Hercegovina. Predsjednik federacije Živko Budimir je kazao kako neće podržati Nikšića za mandatara, što znači da je među njima dvojicom baš na Valentinovo pukla ljubav. Prekinula se dvogodišnja veza. Kriza je prisutna već mjesecima na tom polju. Tinjala je. I evo, kao što vidite, ova dva gliktera više nisu u vezi. Ne, nažalost. I idemo mi dalje. Dragan Čović, za razliku od nekih prijašnjih dana zaljubljenih dana mladosti i radosti, kada je Valentinovo proslavljao u naručju Milorada Dodika, Borisa Tadića i Bože Ljubića, za promjenu je odlučio ovogodišnje valentinovsko slavlje proslaviti u društvu nježnijeg spola. Pa je na pijaci u Vrapčićima kupio ružu za Gačić Milu. Tamo su naime ruže jeftinije za pola marke nego na ovoj ovalno strani Mostara. Da ne bi međutim bilo zabune, išao je službenim vozilom u Vrapčiće, tako da se nije nabirikao ni troškove goriva po vlastitom džepu. Šta je ovo, bro? Stavio mi kancu regionalnom lijeku. Bože, sačno. Ništa, idemo mi dalje. Zdenko Ćosić, premijer zapadnohercegovački, ističe kako je financijski kolaps ove županije sve izvjesni, kako je ovo brod koji odavno tone i koji bi uskoro mogao potpuno potonuti. Tako i Hercegovci dobivaju svoj Titanik, što nije ni loše, jer koliko nas sjećanje služi. I na Titaniku je bilo zaljubljeno. Milorad Dodiku se, povodom Valentinova i San Rema, javila ona Monika Belucci i rekla kako jezik srpski sve više uči i kako jedva čeka opet u Republiku Srpsku doći, gdje bi je Mile i Jemir dočekali, izljubili i na pasulju krčmu kod laktaša odveli. Ha, da kako. Lijepa valentinovska vijest stiže nam iz Hrvatske. Tamo su Bakaricu pustili na slobodicu, pa ona opet sa svojim Frašimom Nimcem može u akciju. Čak bi Hrvati mogli snimiti dobar akcijski film pod naslovom Bakarica o Frašimom gnjezdu. Kad smo već na prostoru Lijepe naše, lijepo zvijući izjava Tomislava Karamarka, koji je za Jadranku Kosoru stvrdio kako nije prestala medijski skakati nakon što je on preuzeo HDZ. Pa dragi Tomice, dosta ste iskakali u tu stranku. Vrijeme je da nakon puna dva desetljeća ponovno preodjenete dresove. Možda bi fora bila baš danas na Valentinovo, te tako narodu pokažete kolika je vaša ljubav. Ljubav za vlašću. Ovih dana je obznanjen i podatak kako u Bosni i Hercegovini 200.000 ljudi radi na crno. Prema našim saznanjima sve ih više šmrče bijelo, pa zato jesmo jedno malo veće selo veselo. Svi se volimo, čak do te mjere da ga konstantno jedni drugima stavljamo. Rado bi davali, a ne bi primali. A to, narode, nije pošteno. Nije pošteno ni da pijemo kancerogeno mlijeko. Iz Hrvatske, iz Slovenije, jer kad nas naši političari doživljavaju kao stoku, kao hajvan, i muzuli nas muzu, evo čak i za Valentinovo, ali mi svejedno volimo vas, naši dragi političari. Sretno vam Valentinovo svima, a najviše našim političarima.